Ali Njemci koji su izgubili mogućnost biti na olimpijskim igrama, ponos njihovog veslanja, ni muški, ni ženski osmerac nije imao rezultate i sad su u jednoj osvetničkoj misiji. Vidjet ćete kako žestoko veslaju. Sjedinjene Američke Države strašno dobri, odlučni, fenomenalni ovdje u prednatjecanjima i kvalifikacijama, polufinalu, siloviti. Kanađani vrlo slični tom stilu, dakle s američkog kontinenta su nam doputovala dva strašno jaka osmerca i onda u pruzi broj 6 najbliže nama će biti hrvatski osmerac. Osmerac koji je u posljednjih godinu dana gotovo kompletnu osmorku promijenio od one koja je osvojila srebro na svjetskom prvenstvu prošle godine ovdje u Lucernu, ali još uvijek moćan osmerac, jak osmerac. Ukoliko ih nešto ne poremeti u ritmu, bit će također dobri, bit će nadam se naravno, bit će čvrsti. Iza njih je najbitnije da su uopće ušli u finale, jer trebalo je ovdje, vjerujte mi, ući u finale. 13 osmeraca se prijavilo. Ako malo pažljivo računate, to je 104 veslača, 13 kormilara. Tu su u kvalifikacijama bili čamci, odnosno osmerci s 5 kontinenata. Australije, Afrike, Amerike, Azije i Europe. I ući u takve konkurenciji u finale je zaista kapa dolje. Hrvatska je u finalu i već to je ogroman uspjeh. Daleko najmanje zajedničkih kilometara ima sasvim sigurno hrvatski osmerac, ali utrka je krenula, izmotrimo i promotrimo koliko dobri su, koliko jako mogu odveslati i koji će na kraju biti. Naš osmerac, da vam pročitam i samo tih 8 momaka, vidite ste na trenutak kormilara, Silvija Petriška, dakle krenut će od tog reda, Branimir Vujević, Tomislav Smoljanović, Krešimir Čuljak, Daniel Bajla, Damir Vučičić, Marko Dragičević, Hrvoje Marić i gore skroz na vrhu vidite ga Igor Francetić. Međutim, već su silovito krenuli Amerikanci, već su silovito krenuli tamo i Kanađani i još silovitije idu Njemci. Koli će to u prvih 500 metara steći veliku prednost i sjesti odmah na prvo mjesto. Gotovo zapravo i nebitno, jer u ovakvim utrkama osmeraca nema puno kalkulacije. Utrke traju manje od 5,5 minuta i tu se ne može puno kalkulirati. Tu se mora ići zaista u svakom zavislu gotovo maksimum. Ono što bi sprinteri rekli, mora se sprintati cijelo vrijeme. Nema trenutka odmora, tu se mora provlačiti do maksimuma i nažalost u takvom provlačenju, u takvom startu najlošije se snašao očito hrvatski osmerac koji sada drži posljednju poziciju. Silvija Petriško, vidite ga u kadru, on će biti taj koji će pokušati ritmiku vratiti, pokušati dati snage i dodatnog poticaja našim veslačima, ali naravno bit će to teško. Dostići bilo kakav zaostatak, a kamoli gotovo 3 sekunde zaostatka za Kanađanima već nakon 500 metara iznimno teško i puno truda trebaju to. Kanađani prvi, dakle drugi su tamo u pruzi broj 1 Rusi, pa onda u pruzi broj 4 čini se Sjedinjene Američke Države, pa onda nakon Sjedinjene Američke Države dolazi Njemačka, pa Rumunjska, pa Hrvatska. Ako vam pročitam da su prošle godine na svjetskom prvenstvu, sad ćemo samo to reći, Rumunji bili prvi, Hrvati drugi, a Njemci treći, a sad su oni 4., 5. i 6. Sve vam mora biti jasno kakva se ovdje utrka vesla i koliko su to Kanađani strašno krenuli. Sjajno su krenuli Kanađani. Oni su imali svoje prvenstvo Kanade na koji su izabrali jednostavno osmoricu koja će veslati u osmericu. To prvenstvo je bilo još tamo 15. lipnja i već tada su zapravo imali u vidu 2 ili 3 četverca, htjeli su zajedno, od onda zajedno treniraju i nakon tog prvenstva su očito izabrali odličnu osmoricu koja može i tekako dobro veslati. Daniel Bajla sada bio u prvom planu, pa Čulja, pa to je ta ekipa, pa Smoljanović i na trenutak samo Vujević. To je ekipa novog hrvatskog osmerca kojim treba držati fige po cijelu sezonu. Naravno, nastupit će i u Minhenu. Nakon toga imaju gotovo mjeseca pol dana dobrih pravih priprema za se vidi i se vidi treba opravdati ono sve što su imali i što su pokazali na prošlom svjetskom prvenstvu u Lucerni, a naravno na olimpijskim igrama u Sidneju. Prvo mjesto Kanada, još uvijek drži prvo mjesto Kanada, sad su im sve bliže Sjedinjene Američke Države. Na drugom mjestu treći su sad već Njemci, 4. tek Rumunji. Kako je to izjednačeno? Pogledajte, niti pola dužine čamca za prvih 5 čamaca, pa to je sjajno. Jedini koji nažalost zaostaje je čamac Hrvatska, ali kažem, već ulazak u finale je odličan rezultat. Vidjeli ste možda u jednom trenutku kad su bili onako krupni naši veslači u kadru, kad se vidjela baš brojevi 7, 6 i 5, da je možda čamac malo se zaljulja, da još uvijek nema te prave prosjeka u svim veslačima, ali bit će vremena da se to popravi, pa imaju tek zajedno, mislim da nemaju više 150, možda 200 km
i kad to usklade, bit će to ponovo moćan, snažan Smerac. Smerac je to uostalom na kojem sjedi lanjski četverac A, možda se sjećate sa svjetskog prvenstva, četverac A koji je osvojio 4. mjesto ovdje u Lucernu svjetskom prvenstvu, sad sjedi u ovom Smercu, doduše samo trojica, Marić, Grdičević i Bajlo, nema Marka Ruševa. On, nažalost, ima problema s očima, no, evo, kad smo već se dotakli toga, pozitivne vijesti dolaze iz ordinacije doktora Borne Šarića, također nekadašnjeg veslača, i želimo eto i ovim putem Marku svu podršku da se što prije vrati u neki od reprezentativnih čamaca i da ponovo ga vidimo u velikim reprezentativnim utrkama. Hrvatski Smerac zaostaje. Hrvatski Smerac je sasvim sigurno pri kraju, debelo na dnu. Jedini koji je još koliko toliko blizu je ruski, a sada kreće borba za medalje. Kreće borba za prvo, drugo i treće mjesto. Za sada su to Kanađani, Sjedinjene Američke Države i Njemci. Tako je u ovom trenutku, ali Njemci idu napred, idu Amerikanci napred, Kanađani nešto malo padaju, nešto malo zaostaju, idu Amerikanci u strahovicu. Rekao sam, ovdje su pred natjecanjem u polufinalu izgledali užasno jako. Izgledali su tako sigurno, tako moćno da je zaračunati da će oni ovdje uspjeti preokrenuti i doći prvi. Ipak Njemci se sada probijaju čak na drugu poziciju, Kanađani debelo zaostaju. Kanađani su se malo prefrustrirali u prvih 1500 metara i sada Kanađani zaostaju, a daleko idu Amerikanci Anderson, Votlund, Wolkenheim, Miller, Verley, Mauzu, Hansen, Klad i Torgerson. Naravno osmorka za koju niko nikad nije čuo, ali osmorka koja je iznimno uigrana, iznimno moćna, iznimno snažna i koja će ovdje uzeti zlato, koja će ovdje pobijediti u Lucernu. I na drugom mjestu bit će Njemci, Kanađani su zaostali, bit će treći, četvrti će doći Rumunji, peti i mi ili Rusi. Ipak Rusi izgleda. Sad ćemo vidjeti tu završnicu, ispratiti Rusi, pa onda Hrvatska. Hrvatska iza prvog 7.71, vrijeme hrvatskog osmerca 5.36.33, strahovito brza utrka. Pobjednik je Išak 5.28.62. Pobjednici Sjedinjene Američke Države, posljednjih 500 metara za fantastičnih minutu i 20,81. Takav finiš smo već viđali ovdje, zaista odlični finiši se viđaju ovdje u Lucernu, ali Lucern i staza ovdje to omogućuje i daje mogućnost svim čamcima da pokažu svoj maksimum. Još jednom ću reći, Hrvatski Smerac definitivno nije razočarao. Ulazak u finale je već bio veliki dobitak u konkurenciji 13 čamaca i to je snažnih 13 čamaca. Moramo reći da jedan Egipat ostao izvan finala. Bili su prvi u malom finalu, doduše pobjedili su sve ostale za dužinu u malom finalu, ali taj Egipat koji je bio treći u Hazewinkelu, koji je tada pobjedio Hrvatsku, koja je također bila šesta u Hazewinkelu, taj Egipat recimo nije ušao u finale, nema Poljske, nema Italije, ali tu su užasno moćni Sjedinjene Države, Njemačka, Kanada, Rumunjska koja je još uvijek aktualni svjetski prvak, novo već komponirana Rusija i uz njih još uvijek Hrvatski Smerac. Bravo, odlično, 5.36.40 nakon dva naporna dana, nakon velikih utrka, nakon moćnog veslanja, nakon velikih izazova i ovo je ogroman uspjeh za Hrvatsku. Još za kraj samo da rekapituliramo i sve ono što se ostalo danas događalo, ako niste od početka bili s nama. Mirna Rajle u svojoj utrci lakih veslačica je osvojila drugo mjesto. U fotofinišu gotovo je bila brža od nje Britanka Helen McClelland. Mirna Rajle se također može u miru pripremati. Mirna Rajle je sigurna putnica za svjetsko prvenstvo i tamo može osvojiti ne samo medalju, nego može čak biti bolja od te Britanke. Četverac sa Kormilarom je bio sastavljen od veslača koji nisu imali baš pravu sezonu, pravu pripreme i bilo ih je samo 5, Saraga, Martinov, Jukić i Boraska, i oni su zapravo u fotofinišu izgubili drugu poziciju, ostali su treći u toj utrci. Dvojac bez je pokazao da je odlučan, da je snažan, da taj njihov voljni moment, da ta njihova silna želja za napretkom pokazuje plodove. Braća Skelin bili su odlični, vodili su do polovice utrke, ali nakon toga Australci su ih prešli i dosad su zadnjim zaveslali. Britanci također fotofiniš odlučivo i Osmerac smo vidjeli, očito više nije bilo snage, nije bilo koncentracije, malo se čamac tresao i to pokazuje da se treba još dosta kilometara proveslati zajedno da bi taj Osmerac funkcionirao. Eto, poštovani gledatelji, bilo je to sve iz Lucerna sa veslačke regate Svjetskog kupa. Doviđenja, ili kako bi to rekao kolega koji gledateljima u stazu prenosi dojmove iz pratećeg lista.